Pantomima bi bila neko objašnjavanje stvari bez direktnog izricanja tih istih stvari. Htjela sam izreći stvari koje su me u tom momentu mučile ili sam ih samo osjećala veoma intenzivno i stalno. Htjela sam ih izreći u nekoj formi koja nije napisana, u nekoj formi koju svi mogu razumjeti, koja može i ne mora biti povezana. Zato se i zove pantomima, zato što mislim da svako može nešto što želi izreći i izvući iz ovih radova. Tako da rekla bi da je nešto univerzalno, nešto što su svi vjerojatno u nekom trenu osjećali, ali nije napisano, već je izrečeno u crtežu. Izložbeni program udruge Retoratori bavi se isključivo suvremenim umjetnicima, znači mladim perspektivnim umjetnicima koji tek ili počinju na sceni ili se pokušavaju afirmirati na sceni. Želimo prikazati njihov rad, želimo prikazati građanima Vrbovca naravno nešto malo drugačije od tradicionalnog pristupa samoj umjetnosti. Trenutno ovdje u prostoru udruge Retoratori možete vidjeti izložbu Melite Kovačević pod nazivom Pantomima. Izloženo je njezinih 8 radova u tehnici tuša. Melitu smo izabrali između ostalog jer smo nju na neki način podučavali crtati, mogli smo iz prve ruke vidjeti njezin progres i ovo je jedan mali poticaj zapravo njezinu stvaralaštvu i nastavku njezinog stvaralaštva. Vizualno komuniciranje mi je nekako jedini način i najdraži način za komunicirati. Navikla sam i najviše volim sve što imam za reći pretočiti u crtež i to oduvijek i radim. Tako da mislim da je baš ovaj cijeli opus i ova izložba baš neki odraz stadija u kojem sam marinirala i u kojem sam bila određeno vrijeme.